Kina gradi robotsku budućnost brže nego što je itko očekivao. Humanoidni borci, robotska policija, kamioni bez vozača, AI tvornice, moždani čipovi i strojevi koji brinu o obiteljima više nisu daleki snovi. Sve se to već testira, uvodi u upotrebu i ubrzano širi diljem Kine. Roboti koji su naučili kung fu. U Kini postoji robotska kompanija koja humanoidne strojeve razvija dalje nego što je većina ljudi mogla zamisliti. Možda ste već vidjeli njihove robote na internetu kako hodaju ulicama, plešu i pojavljuju se u viralnim videima. Ali prije samo godinu dana ti isti strojevi bili su nestabilni. Jedva su se mogli pravilno kretati bez da djeluju nespretno ili nedovršeno. Onda se sve promijenilo. Na kineskoj proljetnoj festivalskoj gala priredbi humanoidni roboti izašli su na pozornicu zajedno s učenicima škole borilačkih vještina Tagou. Ovaj put nije se radilo o maloj demonstraciji. Bila je to poruka. Roboti su izvodili kung fu bez ljudske kontrole. Kretali su se sinkronizirano, izvodili skokove i okrete u zraku, koristili oružje te izvodili složene rutine velikom brzinom i preciznošću. Najšokantnije je koliko se brzo to dogodilo. U samo 12 mjeseci ovi roboti prošli su put od osnovnih prototipova do vrhunskih izvođača. Sada se kompanija priprema za masovnu proizvodnju s planovima da tijekom 2026. isporuči do 20.000 humanoidnih robota. Ovi strojevi nisu napravljeni samo za predstave. Dizajnirani su za stvarni rad, posebno unutar tvornica. Roboti koji grade robote. Sljedeći veliki korak Kine je automatizacija tvornica. Cilj nije samo postaviti robote unutar tvornica, nego stvoriti tvornice u kojima roboti grade druge robote. Zamislite proizvodni pogon bez ljudi, gdje samo strojevi stvaraju nove strojeve. Kada se to dogodi, kineska sposobnost povećanja proizvodnje mogla bi dosegnuti razinu kakvu svijet još nije vidio. A ova robotska radna snaga već raste. UBTEK je razvio Volkeres 2, humanoidnog robota dizajniranog da radi bez umora. Može sam zamijeniti vlastitu bateriju za samo 3 minute, što znači da može raditi cijeli dan i cijelu noć. Više od 1000 ovih robota već je isporučeno velikim tvornicama. Druga kompanija, LIM-X Dynamics, razvila je robota pod nazivom Oli. Ovaj robot može se sam probuditi, izaći iz transportne kutije i početi raditi bez ljudske pomoći. Također može razumjeti govorne zadatke, planirati rute, izbjegavati prepreke i mijenjati prioritete kada dobije nove upute. Ovi roboti više ne slijede samo jednostavne naredbe. Počinju samostalno razmišljati o tome kako izvršiti zadatke. Borbeni roboti stupaju na scenu. Kina je također stvorila robote koji izgledaju kao da su izašli iz akcijskog filma. Jedan od njih zove se T-800, a ime je očito inspirirano filmom Terminator. Ovaj robot može udarati, šutirati, izbjegavati napade i reagirati u stvarnom vremenu. Njegovi pokreti izgledali su toliko nestvarno da su mnogi ljudi na internetu mislili da su snimke lažne. Njegovo tijelo izrađeno je od materijala kakvi se koriste u zrakoplovstvu. Noge su mu izuzetno snažne. Ruke mogu prilagoditi stisak ovisno o predmetu koji dodiruju, a može vidjeti u svim smjerovima. Čak ima i sustav hlađenja u nogama jer radi toliko intenzivno da se zagrijava poput motora. Tu je i Unitree H2, visoki humanoidni robot napravljen za borbu, ples i nastupe. Može izlaziti na pozornicu, izvoditi rutine s mačem, hodati poput profesionalnog izvođača, pa čak i jahati robotskog psa. Ali Kina također pokušava učiniti humanoidne robote jeftinijima. Unitree R1 počinje s cijenom od $5.900. Može trčati, raditi zvijezde, stoj na rukama, simulirati borbu, prepoznavati lica, razumjeti glasovne naredbe i pokretati AI bez potrebe za internetom. Po toj cijeni humanoidni roboti postaju dostupniji običnim ljudima, a ne samo velikim laboratorijima. Robotska policija na ulicama. Kina ne gradi robote samo za tvornice i nastupe, također im dodjeljuje uloge slične policijskima. Jedan od takvih robota je velika pokretna kugla nazvana RTG. Može juriti osumnjičene na kopnu i u vodi.
izdržati snažne udarce te nositi opremu poput suzavca, bacača mreža, dimnih bombi i zvučnih uređaja. Može koristiti prepoznavanje lica, identificirati osumnjičene, upozoriti policajce pa čak i samostalno pomoći u zaustavljanju osobe. Drugi stroj je R001, robotski prometni policajac u gradu Wuhu. Izdaleka izgleda poput pravog policajca koji stoji na raskrižju u uniformi. Ali izbliza je jasno da je riječ o robotu. Povezan je sa semaforima, pomiče ruku u skladu sa signalima, primjećuje prometne prekršaje i vlastitim glasom upozorava prekršitelje. Ne trebaju mu pauze, hrana, san ni plaća. Jednostavno stoji tamo svaki dan i obavlja posao. Roboti koji izgledaju gotovo ljudski. Neki kineski roboti nisu zastrašujući zato što se bore. Zastrašujući su zato što izgledaju previše stvarno. Kompanija X-Robots razvija ultrarealistične humanoide sa silikonskom kožom, izražajnim očima i detaljno izrađenim licima. Ti roboti mogu se smiješiti, mrštiti, treptati, pratiti pokrete i reagirati na načine koji djeluju gotovo ljudski. Razvijaju se za izložbe, korisničku podršku, društvo i brigu o starijim osobama. Mogu komunicirati s ljudima, davati podsjetnike i pomagati u osnovnim društvenim ulogama. Još nije savršeno, ali dovoljno je blizu da djeluje pomalo jezivo. Xpengov robot Iron ide još dalje. Kada se pojavio na pozornici, direktor kompanije morao je otvoriti njegova prsa kako bi dokazao da unutra nema čovjeka. Iron može hodati, govoriti, prepoznavati lica, voditi razgovore i kretati se realistično poput čovjeka. Xpeng ga želi postaviti u trgovačke centre, hotele i recepcije. Uskoro osoba koja vas pozdravlja na recepciji možda uopće neće biti čovjek. Robotski psi stvoreni za opasne zadatke. Kineski četveronožni roboti možda su čak i korisniji od humanoida. Unitree B2, Duplo, je snažan industrijski robotski pas koji može trčati, skakati, penjati se stepenicama i kretati se kroz težak teren. Koristi i noge i kotače, pa može savladavati zahtjevne površine, a zatim prijeći na veliku brzinu na ravnom terenu. Dizajniran je za potragu i spašavanje, inspekcije, zone katastrofa i mjesta koja su preopasna za ljude. A2 Stellar Explorer još je jedan moćan robotski pas. Može nositi teške terete, prelaziti velike udaljenosti, podnositi ekstremne temperature, penjati se uz strme nagibe i promatrati okolinu pomoću lidar senzora. Nije napravljen samo kako bi impresionirao ljude na internetu. Stvoren je za odlazak na mjesta na koja ljudi možda ne žele kročiti. Tu je i Unitree Go 2, robotski pas koji je postao poznat na internetu. Može razumjeti glasovne naredbe, istraživati okolinu i samostalno se kretati. Ali također se pojavljivao u vojnim vježbama, na bojištima i tijekom policijskih operacija. Iako Unitree tvrdi da ne prodaje svoje robote vojskama, ovi se strojevi stalno pojavljuju na ozbiljnim i osjetljivim lokacijama. Roboti za domove, hotele i obitelji. Roboti koji bi mogli najviše promijeniti svakodnevni život nisu na bojištima. Nalaze se u domovima, bolnicama i hotelima. Lumen S1 dizajniran je da razumije emocije. Može prepoznati raspoloženje, pamtiti ljude i reagirati ovisno o tome kako se netko osjeća. S obzirom na golemi broj starijih ljudi u Kini, roboti poput ovog treniraju se da podsjećaju starije osobe na uzimanje lijekova, sjede s njima i pomažu kada se osjećaju usamljeno. Keiaku 1 ide još dalje. Može pomagati u svakodnevnim zadacima i pretvoriti se u invalidska kolica. Može prepoznati padove, učiti navike korisnika, pa čak i započeti razgovor ili pustiti glazbu kada primijeti da je netko tužan. U hotelima roboti poput Vande već rade. Vanda može pripremati pića, čistiti sobe, prati rublje i razvrstavati otpad. Panter je napravljen za manje i skučenije prostore te može prilagođavati svoju visinu, kretati se u svim smjerovima i dosezati teško dostupna mjesta. Astrobot S1 može kuhati, čistiti, posluživati čaj, svirati instrumente i učiti kroz demonstracije. Velika promjena sada je jasna.
Roboti više nisu ograničeni samo na tvornice. Ulaze u svakodnevni život. AI u školama i roboti kao učenici. Kina također uvodi AI u obrazovanje. Dok mnoge države još uvijek raspravljaju o tome trebaju li učenici koristiti AI alate, Peking je već učinio AI obrazovanje obveznim u državnim školama. Tijekom 2025. humanoidni robot po imenu Xiaolan održao je pravi sat prirodnih znanosti stvarnim učenicima osnovne škole u Hefeju. Postoji i škola u kojoj su roboti učenici. Ljudski instruktori nose VR naočale i podučavaju robote kako kuhati, čistiti i obavljati različite zadatke. Roboti promatraju, snimaju i uče. Sve izgleda kao da se čitava generacija strojeva trenira na isti način na koji se treniraju djeca. Kamioni bez vozača, pametne ceste, taksiji i autobusi. Kina ne čeka da se svijet usuglasi oko autonomne vožnje. Već je postavila kamione bez vozača na autoceste bez ikakvog rezervnog vozača. Ti kamioni sami upravljaju prometom, vremenskim uvjetima i dostavom tereta. Tijekom 2025. Kina je također pokrenula veliku flotu autonomnih električnih rudarskih kamiona u unutarnjoj Mongoliji. Ovi kamioni prevoze teške terete, rade u ledenim uvjetima i učinkovitiji su od ljudskih vozača. Kina je čak obnovila dionicu autoceste dugu 158 km bez radnika na cesti. Dronovi su pregledavali područje, golemi robotski stroj postavljao je asfalt, robotski valjci sabijali su površinu, a sateliti su usmjeravali cijeli proces. Na gradilištu nije stajao nijedan ljudski radnik. Baiduova usluga robotaksija Apollo Go već je obavila milijune vožnji. WeRide se također globalno širi s dozvolama za autonomnu vožnju u više država. Kina ima i autobuse bez vozača poput Pix robobusa i Baiduova Apollo robobusa. Ova vozila nemaju volan, pedale ni vozača. Kreću se pomoću senzora, kamera, AI sustava i komunikacije sa samom cestom. Mračne tvornice i plaćanje dlanom. Kina gradi tvornice u kojima ljudi gotovo više nisu potrebni. U Zekrovoj tvornici u Ningbo više od 800 robota danonoćno proizvodi električne automobile. Svjetla mogu ostati ugašena jer robotima nisu potrebna. Ovi strojevi zavaruju, sastavljaju, premještaju dijelove i održavaju proizvodnju u neprekidnom radu. Druge kompanije koriste automatizirana vođena vozila koja se kreću kroz tvornice s iznimnom preciznošću. Jedni roboti izrađuju proizvode, a drugi ih roboti premještaju. Kina također zamjenjuje kartice i telefone plaćanjem dlanom. WeChat Pay već je uveo prepoznavanje vena dlana u metro stanicama, kampusima, trgovinama i trgovačkim centrima. Vaša ruka postaje vaša osobna iskaznica. Dovoljno je približiti dlan i plaćanje je završeno. Nadzor, dostava dronovima i moždani čipovi. Kineski AI sustavi nadzora rade više od običnog snimanja. Prate lica, lokacije, potrošnju i ponašanje kako bi stvarali profile rizika. Podržavatelji tvrde da to povećava sigurnost. Kritičari kažu da sve djeluje kao stvarna verzija filma Minority Report. Istovremeno se mijenja i dostava. Meituanovi dronovi dostavljaju hranu u svega nekoliko minuta, leteći kroz kišu, vjetar, snijeg, pa čak i preko otvorenog mora. U Kini hrana više ne mora stajati u prometnim gužvama, može letjeti iznad njih, ali jedno od najvećih dostignuća dolazi iz medicine. Kina je tijekom 2026. odobrila moždani čip nazvan Neo za komercijalnu upotrebu. Povezuje se s robotskom rukavicom i pomaže paraliziranim pacijentima da pokreću ruke pomoću vlastitih misli. Pacijenti koji godinama nisu mogli pomicati ruke ponovno su uspjeli primati šalice i boce. Kina također koristi robotske egzoskelete kako bi pomogla paraliziranim i osobama s invaliditetom da ponovno hodaju. Ova odjela uče način kretanja osobe i podupiru tijelo korak po korak. U rehabilitacijskim centrima ljudi koji godinama nisu hodali ponovno ustaju na noge. Kina više ne zamišlja budućnost. Ona je gradi, testira i uvodi na ulice, u tvornice, škole, bolnice, domove i na autoceste.
Pitanje više nije hoće li roboti i AI promijeniti svijet. Pitanje je koliko brzo ostatak svijeta može sustići taj razvoj. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkajte, podijelite i pretplatite se za još priča o tehnologijama koje oblikuju sutrašnjicu.